Dragi braće i sestre, sve vas sa srca pozdravljam i želim srdačnu dobrodošlicu u našu župu Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Tri su župe u Vrbosvetskoj nadbiskupiji posvećeno Svetom Leopoldu. Svecu malenoga rasta, ali velikoga srca. Nadam se da molitve koje smo spremni uputiti njegovom zagovoru će biti uslišene. Zahvalan sam na vašem dolasku svakomu ponaosob, ali ponajviše zahvalan sam našemu nadbiskupu Vinku, kardinalu Buriću, koji je tako zdušno, tako srdačno i tako se ljubavno prihvatio moj poziv da danas uputi svoju pastirsku, očinsku riječ svima vama koji ste došli na ovu svetu misiju. Oče nadbiskupe, ne postoje riječi zahvale koje sam vam spreman uputiti, ali neka moje malo hvala bude dovoljno i razlog naše zajedničke radosti. Ja vas pozivam da započnete ovo sveto misno slavlje. Hvala lijepo, župniče, na pozdravu i dobrodošlicu, pozdravim tebi, su braću mislike, na čelu sa dekanom, kao i dekanom gostom koji je nekad djelovao na području dekana. Pozdravljam sve vas, dragi vjernici, štovatelji Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Danas smo ovdje da pomolimo za njegov zakon. Danas smo ovdje da je od tog sveca uči kako istinski u kršćanskoj vjeri se ostvari. Zato na početku ove svete misle i sve one nakane koje ste donijeli Svetom Leopoldu, da on zakuvara, evo, pristupite iskrušenim srcem i živom vjerom. Da istinski izgrađujemo svoju vjeru koja će nas jačati u našem svakodnevnom životu. Zato se pokajemo na svoje grijehe, od Boga oproštenje molimo, jednim drugima oprostimo.